Nova sezona u Osječkom dječjem kazalištu počinje ovotjednim gostovanjem na 43. Međunarodnom festivalu kazališta Lutaka u Zagrebu s predstavom Uspavanka za Mišića. Prema riječima ravnateljice, ali i dosadašnjim iskustvima, očekuje se barem jedna nagrada. Prva predstava u novoj sezoni je Dječaci Pavlove ulice, koju je publika u ambijentalnoj izvedbi mogla već pogledati na ovogodišnjem Osječkom ljetu kulture. Zatim Betlehemska crna ovčica, to je predstava koju radimo za Božić, prigodna predstava koju će režirati naša kolegica Lidija Helajs. Obnavljamo predstavu Djevojčica sa žigicama u spomen na 10 godina od smrti jednog od najistaknutijih hrvatskih redatelja Marina Carića. Iza nove godine krećemo u pripremu predstave Bambi, koju će režirati naši mladi kolege glumci Miroslav Čebraja i Mladen Vujčić, i završit ćemo sezonu s predstavom Tajna Krpen Kralja. Otvorenje nove sezone pozdravili su danas i predstavnici grada, koji su kazalištu donijeli jednu dobru vijest. Osječko dječje kazalište, naime, jedino je u Hrvatskoj dobilo poziv za učlanjenje u Asocijaciju gradova prijatelja lutkarstva. To je velika čast, ta čast sigurno nije pripala nezasluženo. Osijek je grad koji ima bogatu lutkarsku tradiciju, jedini grad u Hrvatskoj smo koji ima akademiju, odnosno studij glume i lutkarstva. Krenuli smo s inicijativom osnutka muzeja lutkarstva na kojoj se radi, i jako mi je drago da evo je ta čast pripala Osijeku i našem kazalištu. U sve ove novine dodajemo i to kako plesna igraonica Početnica te baletni dramski studio i ove godine primaju nove članove. Također ne treba zaboraviti ni kazališne manifestacije, među kojima je i ona rujanska Djeco kazalište vas zove, u sklopu koje se predstave mogu pogledati besplatno.